사회주의인 게 다수입니다. 비아이소. 프란치스카 Ajde ti to završi, znači s ove strane, završi ovo. Ajmo onda iskoristiti u žutu boju kao da uradi ovaj dio sa žutim. Pa, može. Ajde, imam puno potreba. Nastavim ti, ovo dobra barvica. Ovaj ovdje dio završi. Ovo dobra barvica. Samo s jedne strane da bude malo tamnije. Pa da. E tako.